dan došli u rubriku Sretne godine. Srdačno pozdravljam dragu nam gošću, s nama je pjesnikinja gospođa Ruža Rossi. Dobrodošla u emisiju. Hvala vam na pozivu. Imate jedno dobro, bogato životno iskustvo i to iskustvo sa pisanjem pjesama. Proza, stihovi, pjesme, romani. Da. Odakle je to došlo? Iz duše. Sve iz duše. Ono što je moja duša skupila, ja bih rekla, u ovom životu i u svim prethodnim životima i ide prema onim budućim. Niste imali neko školovanje da ste... Ne, naprotiv, ja sam završila samo osnovnu školu i 2 razreda srednje, neslavne, i tu sam isto imala tih životnih neprilika gdje sam ostala bez te papirnate potvrde. Ali mislim da to, u stvari ne da mislim, nego sam spoznala da taj papir nije toliko važan. Važno je ono što čovjek želi i onaj cilj koji si zacrta da će u životu postići kad tad. Iz jednog teškog životnog iskustva, iz teške životne drame života svih nas, koji su ljudi teško živjeli i imali razne probleme, u nekako kasnim godinama izađe sve na dobro. I ovo što ste sada rekli, da ta priča koja je bila teška sa osnovnom školom, zapravo ste danas postigli više nego možda jedan književnik koji je, mislim da ne podcjenjujem, nego da pače iz duše što je izašlo, a to je upravo pisanje pjesama. Upravo tako, to su mi, moram priznali i neki poznati pjesnici, vrhunski, priznati sa vrlo visokim diplomama. Idemo se mi dotaknuti vaših stihova, vaše poezije, vaše prve knjige, jedna zbirka koja je ugledala svjetlo dana, bilo je to 2015. godine. Tako je. O čemu se radi i gdje je knjiga izdana? Knjiga je izdana u nakladi udruge Ružin krug iz Vrbovca. Splet okolnosti koje ja ne bih nazvala slučajni, iako tako izgledaju, gdje me je pozvala moja školska prijateljica nakon 30 godina na okupljanje razreda i tu smo se našli i ostale posle u kontaktu. I ona mi je ponudila pomoć oko izdavanja moje prve zbirke poezije. Iskreno nisam znala ni kada, ni kako, ni s čime ću to napraviti, ali sve se poklopilo tako da je ta knjiga vrlo brzo ugledala svjetlo dana i bio je 13. petak, mada kažu da je to nesretan dan, ali meni je bio jako sretan kada je bila prva promocija u Gradskoj čitaonici u Vrbovcu, a samu knjigu sufinancirao je sindikat Istre, Kvarnera i Dalmacije, koji je prepoznao. U predgovoru jedan krasan stih kaže: život me nije mazio, ali piše stihove. Godine u nebo lete, dan za danom odlazi, a ja sve bolje i bolje živim. Da li je to točno? Točno. Znači, Bog vas je podario ljepotom života u ovim godinama u kojim ste sada. Imate sretne godine, a sretne su godine zato što pišete prozu i pjesme. Pravo tako. Još sam nešto pronašla iz ove knjige, gdje vjerujem da naši gledatelji mogu pronaći ovu knjigu ako netko želi kupiti knjigu pa uživati ovim stihovima. Jedna noćna zvijezda je tu. Kaže: noćna zvijezdo, netko reče, zapamtit ćeš onu večer. Zbog tih riječi pamet šara, noćna zvijezda nebo para. I ta zvijezda je vama podarila sreću u životu, kao i mnogima nama, i svatko ima svoju zvijezdu na nebu. Slažete se? Slažem se potpuno. Kolika je bila naklada? Naklada je bila 500 primjeraka, od kojih sam ja većinu poklonila, ali evo može se naći u Gradskoj čitaonici i u Zagrebu i u Vrbovcu, Puli, Vodnjanu i tako pojedinim gradovima u Hrvatskoj i u Sveučilišnoj biblioteci u Zagrebu, naravno. Nakon toga su se nizale sljedeće knjige. Evo, možete mi izdvojiti što ste dalje radili, pisali, kad govorimo o pjesama koje su jako, jako čitljive. Da. Vrlo interesantne. Evo, pokažite naš. Nakon Ružinog kruga nastala je druga zbirka poezije Budna sanjam. To su ti naslovi. Ružin krug, s njom sam zatvorila jedan krug svog života
Zatim sam nastavila Budna sanjati. Treća zbirka koju ovdje trenutno nemam je Nebeska dama. To je ta neka zvijezda o kojoj smo pričali. Nakon toga je nastala četvrta moja knjiga Ljubavi puna. To je roman, autobiografski roman u kojem pričam o sudbini jedne žene od djeteta pa do njezinih zrelih dana. Ta žena sam ja. Iako sam to pokušala sakriti, oni koji su pisali o smrti recenziju odmah su prepoznali, iako se ne spominje moje ime. Ali je nadimak tu i valjda su prepoznali i po samoj priči i poznavši mene da sam ja upravo glavni lik ovog romana. Ova knjiga ne govori o mržnji, ne govori o tome da žena treba trpjeti. Naprotiv, knjiga govori o ljubavi. Unatoč svemu ljubav, bez obzira na sve okolnosti, bez obzira na sve trnje po kojim hodamo, neka nam put i vjera budu ljubav. Gospođa Ruža Ros i dalje s nama. Maglene strasti, magleni život, maglena sjećanja, magleni čovjek, maglena žena. Sve mi to nešto ovako... Kroz maglu. Kroz maglu. Što vi vidite u toj dalekoj magli? Pa evo ovako, ovaj roman Maglene strasti je svojevrsni nastavak romana Ljubavi puna, ali naravno da se može čitati zasebno. A magla, svi se mi nalazimo ponekada u magli. Ne ponekada, nego vrlo često. Posebno one naše želje kojima stremimo. Tako i ova moja knjiga priča o maglenim strastima moje duše. Maglene strasti, o maglenom čovjeku, o ljubavi, o pronalaženju sebe. Sve je to bilo kroz maglu, ali evo me, izašla sam iz Ima li magle. možda nešto gdje bi mogli izdvojiti pa pročitati jedan kratki maleni stih ili barem izdvojiti To dvije, je tri rečenice, roman, ali nešto što je kratko, onako izdvojiti jednu rečenicu koja je znakovita, prepoznatljiva, a ulijeva nadu u bolje sutra. Ovo je malo poduže, ali morala bi... Dobro, nešto ćemo Znači- pronaći jednu ovakvu rečenicu koja Da. je sjajna da opiše taj roman. U toj rečenici može se odmah saznati nešto. Na kraju može to i iz predgovora ili... Da. Za ovaj roman mi je napisao recenziju profesor dr. Rajko Đurić, poznati novinar i svašta nešto, u svakom slučaju veliki čovjek i jako je lijepo napisao. Ja bi evo izdvojila, mislim da će njegove riječi koje mi je napisao na samom početku njegove recenzije. Pjesma nad pjesmama. Mislim da će najbolje opisati. U jednoj kratkoj rečenici. Stavi me kao pečat na srce svoje, kao pečat na mišicu svoju, jer je ljubav jaka kao smrt. I ljubavna sumnja tvrda kao grob. Žar je njezin kao žar, ognjen, plamen Božji. Mnoga voda ne može ugasiti ljubavi, niti je rijeke potopiti. Da ko daje sve imanje doma svoga za tu ljubav, osramotio bi se. Zgodno poznata pjesma, fantastični stihovi, fantastične riječi. Knjiga je ugledala svjetlo dana u kojoj izdavačkoj kući? Rom produkcija Beograd, 2017. godine. Druga naklada je išla 2018. godine za ovaj roman, jer je sve rasprodano na Međunarodnom sajmu knjiga u Beogradu, gdje sam imala svoj štand i promocije. I direktoru izdavačke kuće Zlatomir Jovanović, moj brat, ja ga volim tako zvati, jako puno mi je pomogao i on je bio taj koji se javio da budem autor njegove izdavačke kuće i ja sam veoma ponosna na to. Član sam udruženja romskih književnika Beograd.
Kulture snova iz Zagreba, udruge Ružin krug. Neću dalje nabrati jer ću vjerojatno nešto zaboraviti, ali isto tako sam dobila mnogobrojna priznanja, od kojih ću evo izbrojiti možda dva, tri najprestižnija. To je zlatna plaketa za vispreno, produhovljeno i neponovljivo književno stvaralaštvo. Nagradu za životno djelo u polju književnog stvaralaštva, kao i priznanje, ja bih rekla da je to priznanje veliko za mene, jer sam dobila certifikat ambasadora mira ispred institucije za Europsku studiju Roma i ljudska prava. Jako ste me lijepo, ugodno iznenadili sa vašim stihovima, sa romanima i na kraju krajeva kao žena. Ispred sebe imam jednu toplu ženu, nježnu ženu, puna senzibiliteta, strasti, ljubavi, želje za boljim životom i tako naša gospođa Ruža Rosi živi sretne godine. Za kraj poruka našim gledateljima, imate li nekih planova, što ćete dalje raditi, osim što ćete možda snimati koji film? Pa nikad se ne zna. Kod mene se stvarno nikada ne zna, ali evo radim na novom romanu koji će nositi naziv Duša Romkinje, jer iskreno ja osjećam da ja posjedujem tu romsku dušu i imam spremnu zbirku poezije za štampanje, tako da u vrlo dogledno vrijeme bit će nova knjiga. Veselimo se. Hvala. I ja. Hvala vama na našem gostovanju u emisiji Uz tambure i violine. Ovaj naš mali kutak, rubrika Sretne godine. Zaista je bilo lijepo s vama. I meni s vama i hvala vam još jednom na pozivu.